Možemo se dotaknuti i priče oko ovršenih građana, preko 200.000 u Hrvatskoj, 210. Koje je rješenje? Kako pomoći tim ljudima? Što bi se trebalo napraviti? 3 godine o tome govorimo. Evo me pitate napokon. Fenomenalno. 3 godine u Saboru govorimo da ne može biti normalna zemlja u kojoj imate 10% odrasle populacije koja ne sudjeluje ono u normalnim financijskim i ekonomskim tokovima jer je financijski blokirana. Velika većina tih ljudi je blokirana duže od godinu dana. Velika većina svih tih dugova su takozvani mali dugovi koji dosežu do 10.000 kuna. To je bio inicijalni dug. Da se razumijemo. Zašto je nama 10% maltene odrasle populacije, jer je uvijek između 200 i 300 tisuća ljudi, kontinuirano u blokadi. Znači, ja govorim, to nije samo individualni socijalni problem. To postaje ono makroekonomsko pitanje. Pa kako možeš imati tu situaciju? Da li smo davali prijedloge? Jesmo. Tražili smo zabranu prodaje potrošačkih dugova agencijama za naplatu potraživanja. Tražili smo jednom, drugi put, treći put, četvrti put, peti put, 6 prijedloga smo imali. 6 prijedloga, svaki su odbili. I dalje, novim zakonom koji su usvojili, će prodavati potrošačke dugove agencijama za naplatu potraživanja. Druga stvar koju smo tražili, vrlo bitna, jest da kada dođe do nenaplativosti duga, kada dođe do primjerice ovršnog postupka i krene se u prisilnu naplatu, da tada, u tom trenutku, od svake uplate 50% ide na glavnicu. Dakle, da se promijeni redoslijed naplate. Sada se prvo naplaćuju troškovi, onda kamate, do glavnice ti ljudi nikad niti ne dođu. Jer cijelo vrijeme kamate otplaćaju. Mi smo tražili, dakle, zajedno sa SDP-om smo imali taj prijedlog, 50% da ide od svake rate na glavnicu. Pa bi taj dug bio otplativ. Što je u cilju i vjerovniku i dužniku. A? I treća stvar koju smo tražili, a to je da Hrvatska uvede sustav apsolutne zastare na takozvane male dugove koji su u visini neke dvije prosječne plaće, da nakon 5 godina što se taj dug ne otplaćuje i kroz sustav prisilne naplate, dakle ovrhe, da se ti dugovi brišu. To će pomoći i poslovnim subjektima koji to vuku kroz bilance i moraju to u nekom trenutku tak i tako otpisati da se mogu to otpisati, ali će pomoći i da se za takozvane male dugove, za one koji zaista ih ne mogu otplatiti, da im se taj dug briše. Mislim, apsolutna zastara, samo da kažem, postoji na teška kaznena djela u Hrvatskoj, ali ne postoji primjerice na malo dugovanje. Postoji zastara, pa i apsolutna na kazneno djelo ubojstva, ali evo, ne postoji. Ako ste dužni 8.000 kuna, za uvijek ste dužni 8.000 kuna.